Kontakt s putničkim avionom na letu MH370 izgubljen je manje od 1 sata nakon što je napustio aerodrom u Kuala Lumpuru na putu za Peking. Neko vrijeme pratio ga je radar malezijske vojske i satelitski sustav Inmarsat, koji periodično provjerava status avionskih motora. Avion je promijenio putanju i letjevši nad Indijskim oceanom nestao. Crne kutije s tonskim zapisima nikad nisu pronađene. Ishod svega bio bi drugačiji da je zrakoplov bio opremljen sa sustavom za praćenje situacije, poput onog koji proizvodi kanadska kompanija Flight. Njen glavni direktor Thomas Schmutz govorio je za Glas Amerike putem Skype-a. Bilo bi idealno da je zrakoplov imao ugrađen sustav koji nije mogao biti isključen, a koji je mogao izvještavati o razvoju situacije u avionu. Automatizirani sustav izvještavanja podataka o letu kompanije Flight, poznat kao AFIRS, radi pomoću mreže komunikacijskih satelita s nižim orbitama Iridium, koja pokriva cijelu planetu. Sustav instaliran u avion prikuplja podatke iz ugrađenih senzora i ostalih informacijskih sustava i odašilje ih poslužitelju na zemlji. Ako nešto krene po krivu tijekom rada aviona, možemo uzeti iste podatke koji se nalaze u crnoj kutiji i emitirati ih putem nisko orbitirajućih satelitskih konstelacija. Praćenje svih sustava u avionu ima i druge pozitivne strane. Na primjer, naš program goriva za let pratit će 8 različitih parametara na avionu i pružiti povratne informacije operateru aviona o tome kako bi drugačijim ponašanjem mogli smanjiti potrošnju goriva. Avionske kompanije mogu tim putem primati logove leta, podatke o stanju motora, čak i o stanju trupa i krila aviona. Ako unaprijed znaju koji od tih sustava zahtjeva popravak ili zamjenu, avionske kompanije mogle bi uštedjeti mnogo novca. Crne kutije još uvijek su obavezne, ali AFIRS se počeo rutinski ugrađivati u brojne nove zrakoplove, uključujući i Airbus A320, A330, kao i one u proizvodnji kanadske tvrtke Bombardier.